Pelargonija, znana u narodu i kao muškatla, jedna je od najrasprostranjenijih vrsta ljetnog cvijeća koja se zbog obilne i dugotrajne cvatnje često drži na balkonu, a cvate od ranog ljeta do kasne jeseni. Zbog jednostavnog uzgoja mirisnih i ukrasnih cvjetova, pelargonija je veoma česta ukrasna i vrtna biljka koja se uzgaja diljem svijeta u komercijalne svrhe, a prilagodila se i raznim klimatskim uslovima i lako se održava. Osim grmolike, zonalne, viseće pelargonije koja se uzgaja u loncima, sandučićima ili vrtnim gredicama, postoji i pelargonija puzavica koja može ukrašavati zidove ljetnih terasa. Ovaj južnoafrički cvijet stigao je u Europu još u 18. stoljeću, a nakon godina kultiviranja i križanja različitih vrsta pelargonija, danas imamo dostupne različite boje cvijeta, od ljubičaste, više nijansi crvene, ružičaste pa do bijele boje. Ovisno o načinu uzgoja, pelargonija može biti jednogodišnja biljka ili trajnica. Komercijalni hibridi su najčešće jednogodišnje biljke, ali dobro podnosi i to da se do 3 godine uzgaja na istom mjestu. Nakon nekoliko godina je potrebno promijeniti mjesto kako ne bi riskirali napad bolesti. Kada se uzgaja u loncima, pelargonija se dobro slaže sa zelenim ljiljanom, petunijom i fuksijom. Uzgoj ove biljke i sjemena je neisplativ na manje količine, stoga se pelargonija razmnožava reznicama. Najbolje vrijeme za razmnožavanje pelargonija je august, kada su cvjetovi najbujniji. Reznice je potrebno odrezati i sa njih se skidaju donji listovi te cvjetovi, kako ne bi bespotrebno crpili reznice. Stavite reznice u posudu sa vodom i čekajte da one puste žile ili korijenje. Vodu je potrebno redovno dolijevati ili potpuno zamijeniti. Nakon nekog vremena, kada reznice puste male žile, vrijeme je da ih presadite u posude sa zemljom. Reznice je najbolje posaditi u lončić ispunjen kombinacijom pijeska i treseta. Nakon presađivanja, potrebno je obilno zaliti zemlju kako bi se biljka nastavila dobro razvijati. Pustite da zemlja blago zasuši prije sljedećeg zalijevanja kako joj ne bi bilo previše vlage, jer u tom slučaju biljka neće imati potrebu da dalje razvija korijenje. Mlade biljke treba ostaviti na osunčanom i prozračnom mjestu, a na proljeće ih presaditi u veće lonce ili sandučiće, u svježu zemlju za cvijeće. Zemlji je potrebna i dobra drenaža s obzirom na to da korijen pelargonije ne podnosi mnogo vlage. Reznice koje ćete uzeti sa stare biljke možete također staviti i direktno u zemlju i na taj način uzgojiti nove biljke. I sa ovih reznica je potrebno ukloniti lišće te ih staviti u humusnu zemlju. Sadnja se obavlja dok je rez još uvijek mokar, te se može namočiti u hormon rasta za brže ukorjenjavanje. Postoje umjetni hormoni, a može vam poslužiti i čaj od vrbe te med. Ovako uzgajane reznice je potrebno redovno zalijevati i ne smijete dopustiti da zemlja zasuši. Biljka je spremna za presađivanje već u aprilu. Pelargonije inače vole rahlo i prozračno tlo bogato hranjivim tvarima, pa se u supstrat može dodati humusna zemlja. Podnosi neutralan do blago kisel supstrat, a moguće ga je pomiješati i sa sitnim pijeskom kako bi bio prozračniji. Osim toga, mora biti potpuno očišćen od korijenja i drugih ostataka koji bi mogli spriječiti širenje korijena reznice. Važno je da je zemlja očišćena od bolesti ili štetnika koji mogu biti veliki problem u kasnijem razvoju. Pelargonija će cvjetati cijele godine ako je izložena suncu i temperaturi višoj od 13 stepeni. Najbujnije cvijeće postiže se postavljanjem biljke na prozračno i vrlo osunčano mjesto, pa ju je stoga najbolje držati na balkonima okrenutima ka jugu. Kao što sam već rekla, pelargonijama ne odgovara previše vlage. Prije svakog zalijevanja potrebno je provjeriti supstrat i zaliti tek kada su gornjih 2 cm zemlje suhi. Kod zalijevanja je potrebno koristiti kišnicu ili odstajalu vodu,
a za vrijeme velikih vrućina zalijeva se rano ujutro ili navečer. Potrebno je također izbjegavati polijevanje cvijeća po lišću, nego treba direktno da se zalijeva oko korijena, to jest u zemlju. Također, važno je da se biljci osigura dobra drenaža, jer dugo stajanje vode uzrokuje truljenje korijena. Tijekom suhog razdoblja je potrebno zalijevati i do 2 puta dnevno. Pretjerate li sa zalijevanjem, na biljci se može razviti siva plijesan, bolest koju je potrebno odstraniti, to jest otkinut ćete zaražene listove, a očišćenu biljku potom tretirajte fungicidom. Crveni rubovi na listovima upućuju da biljka loše podnosi hladno vrijeme, pa je možete skloniti u zatvoren prostor tokom hladnih noći. Pelargoniju je također potrebno sa vremena na vrijeme podrezivati, uklanjajući potrošene cvjetove kako bi se potaklo stvaranje novih. Ako se uzgaja kao trajnica, pelargoniju je potrebno pomlađivati kako bi nastavila davati lijepe i bujne cvjetove, što se radi u proljeće pinciranjem. Naime, nakon što biljka pusti prve vegetativne izdanke, potrebno ih je odrezati kako bi pustila one bočne. Time se kontrolira visina rasta i omogućava da cvjetovi budu bujniji. Pelargoniji je također potrebno puno hranjiva za razvoj bogatih cvjetova, a posebno je važno u proljeće i ljeto, tokom vegetacijskog razdoblja. Za prihranu se koristi tekuće mineralno gnojivo koje se dodaje tokom zalijevanja i dobro ga je dodati do 2 puta mjesečno. Optimalna kombinacija je sa dušikom, fosforom i kalijem jer oni potiču cvjetanje. Za prihranjivanje se može koristiti standardno mineralno gnojivo, a sredstva za prihranu pelargonije možete naći u vrtnim ili većim tržnim centrima te poljoprivrednim apotekama. Pelargonija je izrazito zahvalna biljka, pa je za njeno održavanje potrebno minimalno rada. I ako im se ne pruža nikakva njega, one će i dalje cvjetati, ali nešto slabije. Za bujniji rast je potrebno uložiti minimalno napora i neke od radnji koje ćemo vam reći u nastavku. Kao svako drugo cvijeće, pelargonija ima fazu mirovanja. Tokom hladnog vremena i mrazeva biljke je potrebno unijeti u zatvoreno kako bi prezimile. Tada se smanjuje zalijevanje na 1 mjesečno. Prezimljuju na tamnijem mjestu, a prije iznošenja u proljeće je potrebno skinuti sve ocvalo cvijeće i suhe grane. Cijela se lončanica potopi u vodu i dobro natopi. Nakon faze mirovanja potrebno ju je prvo preseliti u topliju i svjetliju sobu na temperaturu oko 15 stepeni, te kasnije iznijeti na otvoreno. Održavanje pelargonija uključuje i razbijanje pokorice, prozračivanje i rješavanje korova na zemlji. To je važno kod starijih biljaka kako bi im se osiguralo dovoljno zraka za nastavak rasta. Ukoliko ste biljku sijali iz sjemena, postoji mogućnost da će biti pregust nasad, pa je u tom slučaju potrebno da se prorijedi. Općenito je pravilo da se između 2 biljke ostavlja minimalno 15 cm, jer se tokom rasta širi i popunjava prostor. Kod prorjeđivanja biljka se vadi sa korijenom i možete je presaditi na željeno mjesto te obilno zaliti. Kod jednogodišnjih pelargonija nema potrebe za orezivanjem, ali kod uzgoja trajnica je važno orezivati osušene dijelove biljke i micati svo ocvalo cvijeće. Rezidba se obavlja u proljeće kada se biljka oblikuje i pokušava se ostvariti gušći grm. Ocvalo cvijeće se miče kako se posuši, tako da je potrebno tokom cijele vegetativne sezone pratiti rast i razvoj ove biljke. Sve cvijeće ne dozori u isto vrijeme, pa se lijepi i zdravi cvjetovi mogu brati periodično. Bere se rastvalo cvijeće, a najbolje ga je brati u rano jutro. Potrebno je rezati sa oštrim škarama i lagano ukoso, te se očisti od donjih listova koji smetaju. Na taj način vaše će vazne krasiti ovo predivno cvijeće pelargonije. Bolesti pelargonije nisu toliko česte, a i sami štetnici nisu česta pojava. Osim umjetnim sredstvima, ima nekoliko prirodnih pripravaka koji vam u ovom slučaju mogu pomoći.
Zalijevanje i njega biljaka mlijekom koristi se radi prihrane cvijeća, ali i radi zaštite biljaka od patogenih organizama i ostalih štetnika. Mlijeko sadrži minerale poput kalija, kalcija, fosfora i magnezija, koji potpomažu rast i cvjetanje biljke, te im jačaju imunitet. Osim toga, biljke tretirane mlijekom bolje apsorbiraju hranjive tvari iz zemlje u koje su posađene. Zalijevanje pelargonije jednom mjesečno sa malo mlijeka pogodovat će rastu cvjetova i istaknuti nijansu njihovih boja, a istovremeno pružiti zaštitu i prihranu biljci. Omjer mlijeka je 1:10 i ovako pripremljeno koristi se za zalijevanje i folijarnu prihranu, to jest preko lista. A ukoliko se pojave štetnici i bolesti, biljke naravno možete tretirati sa raznim pripravcima kao onaj od koprive ili sode bikarbone, o kojima smo mnogo govorili. Recepte za sva prirodna sredstva potražite na našem kanalu. Isto tako, recepte za prirodnu prihranu poput one od kore banane, ljuske od jaja ili mlijeka imate u našim videima na kanalu Proizvodnja voća i povrća. Naravno, kod većih oboljenja ili štetočina u vrtnim centrima ili poljoprivrednim apotekama potražite fungicide ili insekticide kojima ćete tretirati zaražene biljke.